Dobro jutro, evo nas na prvoj jutarnjoj kafi. Zdravo svijema. Da mi recite kako ste vi, moji Drvenčani? Osim Mješkovčana, evo. Osim je, evo šta kaže ovaj Mazo. Vidite, Mazo vozi Formulu 1. Evo vidite, on je dobio kapu, ovdje vozi za Australiju. Ovaj, kako vidite. Pred njima je, čekaj, pred njima je ova dopuska ova. Dopuski sokovi, pogledajte, ova prava bosanska kafa. A ova ovdje, ova iz robne kuće, ova crna, ovaj, malo jača za mahmuruk, jel tako? Daj mi reci, ovaj, šta, kako je danas vrijeme, hoćete nam reći šta ima, gospodine? Danas samo za fishing vrijeme. Danas za fishing, znači, daj mi reci, ovaj, kad zabacite vi na plovak ovdje pred kinom, ima li treba, hoće se ufati, jel, kako ide, podzemno i nazemno? Dolaze oni ovako. Mazo, daj mi reci, šta vi u posljednje vrijeme, s kojom ste formom zadovoljni, Ferrarijem i za Red Bull vozite, za koga vozite? Hodam oko tvoje kuće. Eto, vidite, Mazo hoda oko... Bul bez reda. Eto, tako, dragi moji Drvenčani, vidite kako se mi okupljamo ovdje, pred ovom našom bosanskom kafanom, jeli? Uglavnom pijemo bezalkoholna pića prije podne, a poslije podne pijemo alkoholna pića i uz ovu kafu. Eto, toliko. Želite li pozdraviti naše Drvenčane sinom svijeta? Pozdrav svim Drvenčanima. I uzbrdo brže. Eto, toliko sa susreta Drvenčana prvoj jutarnjoj kafu u Frekstonu.